putovati na ovakav način kao što putujem ja, to treba isključivo najviše htjeti. I to treba puno volje za to i puno istraživanja, puno treba to pripremiti jer ti ne možeš baš u ovakvoj situaciji putovati spontano. Znaš, meni kažu ljudi, ja odem tamo i ono, pa si onda tam planiram. Ja rekom, to kod mene ne može tako ići. Sad smo bili na Visu, tražili smo turu za brod. Nemaš ti na svaki brod, znaš, ono, tebe recimo voli briga, ti ideš na Vis i uzmeš si brod koji ti se sprdi, znaš. Ja moram gledat kako ću na brod, di ću biti na brodu, da li imam mjesta za kolica, di ću izaći van, kako ću izaći van. Naravno, ovisi s kim sam. Jer ako putuješ sa 3-4 gorile, onda te boli briga za 25 stepenica, kužiš. I sad smo bili na Dugom otoku, imali smo 12 stepenica do smještaja. Ljudi me pitao, pa zašto nisu prilagođeni smještaju? Kao prvo, ako postoji tako nešto, to je obično vrlo vjerojatno skuplje. A kao drugo, ne možeš očekivati na tako nekom diljem otoku da postoji prilagođeni smještaj. Nema. U Hrvatskoj slabo. Vani da, ali na mjestima na koja ja putem isto rijetko, znaš. Ja spomenuo si u razgovoru ranije ovaj da postoje agencije putničke koje nisu kako bi to nazvao, mislim, ne znam koja bi bila riječ ovaj, kad ne baratam terminologijom, ajmo reći osobe s invaliditetom i predstavljaju problem pri nekakvom putovanju, dok imaju one koje se bave sa širim opsegom putnika, ali i cijena puno veća, tako nekako bi to formulirao. Da, mislim, nažalost, ti ako hoćeš kao osoba u kolicima ili u sličnoj situaciji kao ja, putovati s normalnom agencijom, oni te uglavnom neće uzeti jer te doživljavaju kao neko ko koči grupu. Što je, ajmo reći, realno. Znači, ja ako idem s agencijom koja uglavnom u državi, znači među gradovima, putuje s busom. Ja u bus ne mogu ući, nema šanse. To je recimo problem i postoje te agencije, znači uvijek ti god ideš ti u svijetu, pogotovo razvijenije zemlje, znači imaju te accessible agencije koje, znači, vode osobe s invaliditetom sa sobom. I naravno, to je 3-4-5 puta skuplje, nažalost, ali takva je jednostavna organizacija, oni to moraju sve, znači, napraviti, da je to sve po špagi, da je to sve prilagođeno, trebaš imati prilagođeno vozilo, prilagođen smještaj i sve to. A to si rijetko ko može priuštiti. Ja tako ne putujem, ne mogu si to priuštiti. Zapravo, znači, ti sve ovako s nekakvim alternativnim aranžmanom, ajmo reći. Pa evo, recimo, kad sam išao, primjer ti je samo u Australiju, bio sam u Dubaju, layover sam imao 3 sata i razmišljam si, ok, sad sam letio 6 sati, moram još 14.5 do Melbourna i šta ću, ono, kako ću se odmoriti u Dubaju, kužiš. Bio je jedan ovaj, kako se to zove, lounge u koji si mogu ući s Mastercard karticom koju sam ja imao tad, ali su ga zatvorili mjesec dana prije što sam išao. I onda su imali one kabine koje su ti, ne znam, jedno 2 sata unutra $150. Rekao, ne dam ti $150, čovječe, da legne na 2 sata. I niš, kupio sam si onaj jogi za napuhavanje, stavio ga dole na pod, pitali nekog čovjeka tamo da nam pomogne i tak sam ti legao doslovno na pod. Ali opet moraš znati da 90% ljudi koji su moji stvari to neće napraviti. Pogotovo iz inozemstva. Oni žele da im je sve prilagođeno, da je sve ono, da nema pragića, doslovno. Znači, improvizacija nije... Da. Treba biti snalažljiv. Treba, ono, kako bi ti rekao, ako i naiđeš na neki problem, trebaš već unaprijed imati možda nekakvo rješenje. I zapravo da, snalažljivost ono najviše.